Hvala Mateja. Hvala svima koji ste došli. Htio bih progovoriti o brutalnoj agresiji Putinovog režima na Ukrajinu i o Buču. Za Buče je čuo cijeli svijet. Predsjednik Zelenski je podigao to na svjetsku razinu. Svi su čuli za stravičan zločin gdje je ubijeno 300 ljudi, kao što je, nažalost, ubijeno i u Vukovaru. Ministar obrane Ukrajine je jučer izjavio i usporedio Buče sa Vukovarom. Ja moram, radi javnosti, na kraju ne mogu reći riječ, drago mi je da je to isplivalo u svjetsku javnost, nažalost, događaju se zločini, ali se počinje se čuti u svjetskoj javnosti za naše zločine, gdje se spominje i Vukovar. A za Buče mi imamo svoje Bučje, gdje je bio logor kod Pakraca, gdje je doktor Šreter završio i, nažalost, ni 30 godina poslije ne znamo gdje su njegove kosti. Od naše diplomacije, od našeg premijera, od svih premijera prije toga, nitko nije digao to na razinu na koju je digla ukrajinska vlast, gdje govori svima što se događa i što će se dogoditi u Ukrajini. Nažalost, kad sam usporedio Buče i njihovog ministra obrane koji je rekao da sliči na Vukovar, moram reći hrvatskoj javnosti da je u Vukovaru u zadnjih 48 sati ubijeno 1200 ljudi. 1000 ljudi na Veleprometu i 260 ljudi na Ovčari, za koje nitko nije odgovarao. Vrh JNA, ne da nije odgovarao, hrvatska država nije podnijela kaznenu prijavu niti bilo što da je pokušala procesuirati vrh JNA. To je tragedija ove politike, to je tragedija svih politika u ovih zadnjih 20 godina. Htio sam još nešto reći. U drugom danu rata u Ukrajini, ukrajinska vlast i predsjednik Zelenski su rekli da su se obračunali sa svojom petom kolonom. U svakom ratu postoji peta kolona, ljudi koji rade za neprijateljsku stranu, a s vama su. Mi smo, nažalost, svoju petu kolonu, nažalost, to mislim na HDZ, koji ih je uveo u vlast, naravno da tu mislim na SDSS, vidjelo se poslije izbora u Srbiji, gdje je prvu čestitku uputio doktor Stanimirović, a iza njega Andrej Plenković. Doktor Stanimirović, koji je viđen na Ovčari 20.11.1991. godine, gdje je napravljen masakr na ranjenicima Vukovarske bolnice i koji je danas uglađeni član SDSS-a i koji danas u Republici Hrvatskoj puno bolje živi kao agresorski vojnik, kao okupacijski gradonačelnik, nego branitelji koji su branili Vukovar, Škabrnju, Bučje, Petrinju ili bilo koji drugi grad u Hrvatskoj. Nažalost, to je politika napravila i, nažalost, zato nam branitelji zbog ovakve nepravde koji su doživjeli 1991. godine veliku nepravdu, brutalnu agresiju Srbije na Hrvatsku i JNA, ali poslije rata doživljavaju nepravdu od politike koja ljude koji su se borili i bili na strani agresora stavljaju u vlast i ti ljudi bolje žive i bolje se osjećaju u Republici Hrvatskoj nego ljudi koji su dali sve za nju. Kad mi svi kažu, a znaju me reći ove dvije godine mog saborskog mandata, prošlost, zašto se stalno vraćaš u prošlost, ovo vam je najbolji primjer Ukrajine i Rusije, gdje nije raščišćena prošlost, vrati se kao bumerang, se vrati i onda se svi iščuđavamo zašto se događa to u 21. stoljeću. Događa se zato što nije raščišćena prošlost. Mi u Domovinskom pokretu, ja osobno ne želim da se naša djeca bave sa 91. godinom i sa osudom zločina, to mi moramo riješiti sada dok još ima živih svjedoka i da svojoj djeci ostavimo čistu povijest. Evo, hvala vam lijepo, ako imate pitanja, slobodno.